bilo bolje da se disperzira u Tugopolje negdje drugdje, i s tim da bi gosti i dalje dolazili u Split. Pa, mislim da postoje razlozi, kao ako bi gledali pro i kontra, postoji za jednu i za drugu stvar, ali logistički smo tu sada gdje jesmo. Znači, ako želite organizirati neko veliko događanje, onda to nije samo pitanje površine na kojoj želite događati, nego, organizirati, nego zapravo cijele logistike okolo, pristupa, tehnike, opreme i svega, tako da tu nam je sada gdje je, kažem, sigurno da su neki ljudi u gradu inkomodani, možda je i cijeli grad inkomodan, ali je tri dana, kao, to je kao kad kući organizirate feštu, isto ste malo inkomodani, ali ne traje cijelu godinu, dogovorite se unaprijed sa članovima svog kućanstva, nakon toga malo više čistite, pospremate, ali imate neki doživljaj, ovaj, i znate zašto ste to organizirali. Osobno i profesionalno, mislim i kao grad, smatramo da je važno za grad da imamo jedno veliko događanje, nemamo ih puno, nemamo ih previše, ovo je zapravo jedino događanje ovakvog tipa, jednom je godišnje, tako da evo držimo da ima svojih dobrih strana, ima i ovih nekih u smislu izazova, ali i dalje prevladavaju pozitivne stvari koje Ultra donosi u grad. Imate li dovoljan broj komunalnih redara za ta tri dana? Pa sve gradske službe su na raspolaganju, sve što imamo smo stavili na raspolaganje, tako da mislim sigurno da će biti nekih, kako bi rekla, svake godine kad Hajduk igra utakmicu ili kad je bilo koje masovnije događanje, kad je Sudamija, isto je veliki broj ljudi na jednom mjestu pa se sve to nekako sredi, tako će biti i ove godine. Pa, gradske službe i gradske firme će se organizirati najbolje što mogu u danim okolnostima i daće sve od sebe da građani grada i posjetitelji ovog grada zapravo primijete ikakvu razliku najmanje moguće. Kako komentirate ponašanje turista ovih prethodnih dana općenito po gradu? No? Pranje zubi, uriniranje? Pa, dobro, znači... ja bih rekla da je stanje isto kao i drugdje. Ako samo malo odete po drugim gradovima u Europi, recimo, koji su isto turistička sjedišta, onda se suočavamo s time da se svugdje mogu vidjeti ovakve neke slike koje nam se baš ne sviđaju. One možda dolaze većinom od mlađe populacije i sad ako se mi stavimo u neku situaciju da smo i mi nekad bili mladi, da smo i mi nekad negdje putovali, da smo se i mi nekad ponašali kako možda naši roditelji ili naši sugrađani ne bi poželili, nismo bili ogledni stalno i u svakom trenutku. Tako jednostavno, mislim, mladi ljudi danas putuju, mladi ljudi danas možda putuju češće nego što smo mi, nažalost, imali priliku putovati ili naši roditelji i onda samim time ne možemo ignorirati činjenicu postojanja mladih i njihovih potreba. Mladi koji dolaze u Split nisu bitno drugačiji od mladih ljudi koji dolaze u bilo koji drugi grad na svijetu. Mislim da je pitanje možda više sociološke nekakve prirode i ono promjena u društvu generalno, znači prioriteta, potreba, ponašanja i ostalog, nego činjenica da je iti jedan grad na svijetu incidentan sam po sebi. Ne smatrate onda, ako nam zoveta neki grad parke zonu, da će onda se privlačiti ona vrsta gostiju koji traže parke? Pa, grad Splice... Sigurno neće doći obitelji sa djecom. Znači, grad Splice nikad nije definirao, profilirao ili brendirao kao party grad. Od strane gradske administracije, od strane turističke zajednice nikad nismo oglašavali se kao party destinacija. Dogodile su se neke promjene koje su se dogodile, mi o njima možemo misliti šta god hoćemo, a možemo pokušati raditi da promijenimo neke trendove. Trendovi su vam kao i tankeri, znači nema brze promjene, znači to je nekakav proces kroz koji svi skupa moramo proći. Mislim da se treba poraditi i na ponudi i na provedbi komunalnog reda. To je sve ono što grad primjenjuje zahvaljujući alatima koji su mu na raspolaganju. Hoće li uvijek biti nekog incidenta? Hoće. Mislim, naprosto je nemoguće. Nekad i naši građani sami se ponašaju i kažem, no, počnimo od samih sebe. Možda nekad nismo bili najprimjereniji. Ali, kažem, ne možemo mi i nećemo nikoga tjerati iz grada. Mislim, to je i nemoguće kao tako da naprosto... Ono, mislim da se situacija na razini stvarno trendova u Europi i u svijetu mijenja zbog toga što sve više mladih ljudi ima priliku putovati.